Lijepi pozdrav. Ja predlažem da krenemo i da se u buduće nastavimo pridržavati da to bude na vrijeme, a da ne čekamo akademsku četvrt, zbog toga što je puno posla pred nama. Nadam se da se slažete, a evo ovim koji su malo zakasnili, oni nam ste naravno. Zahvaljujem se što ste se odazvali, što ste došli na 78. sastanak Hrvatskog epidemiološkog društva. Kao što vidite, ono što je bilo na kongresu i najavljeno, kad je izabrano novo vodstvo i kad smo poklonili povjerenje da ja vodim naše stručno društvo, morali smo neke promjene. Jedna od njih je evo da se sastajemo malo ranije nego što je to bilo ovih godina, znači nije više zimski nego jesenski, kao što će i na godinu biti proljetni, a ne ljetni sastanak, ali o tome nešto kasnije. Pa evo, ovdje su s nama ravnatelj Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, dr. Ante Stevanović. Ja mu se zahvaljujem što je došao, Ranko, hvala lijepa. I uputili smo pozive, kao što sam rekao već u uvodu, za početak stručnim društvima s kojima smo u tješnjoj suradnji i koji su sastavni dijelovi naših zavoda, između ostalog i Hrvatskog društva za javno zdravstvo, i ovdje s nama je i predsjednik Hrvatskog društva za javno zdravstvo, dr. Aleksandar Žakova. Pozdravljam na njega. Hvala lijepo na pozivu. Lijep pozdrav dakle svim kolegama. Ja kad sam ušao, dakle, bio sam ono pivovar Miroslava, jer ima jedno dobro organizirano društvo sa puno članova, jasna specijalizacija i tako dalje, što je nažalost slučaj našeg društva za zdravstvo nije slučaj, ali zapravo na neki način ja tu činjenicu da naše društvo za zdravstvo ima jedan drugačiji pristup profesijama, vidim kao zapravo ključnu kvalitetu koja upravo sve druge profesije iz javnog zdravstva može integrirati i zapravo cijeli drugačiju platformu i drugačiji pristup, a to znači puno suradnje među nama. Mi smo unutar 2 godine pokrenuli upravo takav jedan pristup da povezujemo kolege raznih javnih profesija, jer mislim da zapravo svi smo jedni dobro upućeni, prije svega smo mali kao država, a i mali sustav, a onda i zajedno školujemo. I ono što me posebno veseli, imamo unutar možda godinu dana, posebno pola godine, velim broj mladih kolega, koji ne samo su liječnici, nego su i druge profesije koje studiraju javno-zdravstvene teme i oni su se uključili u rad našeg društva i danas su objavili jednu stvar koju moramo pohvaliti vezano uz poziciju tema u političkim programima stranaka. Tako da smo na neki način probali metodama drugačije pristupiti kolegama. Pa evo, kao možda prvi oblik komunikacije, zajedničke i suradnje, preporučam da pratite Facebook i Twitter društvo za javno zdravstvo, koje je upravo otvoreno svima, dakle i vama, ako imate neku objavu, tamo pošaljite da je kolege postave. To su ljudi koji su vani studirali i koji mogu dati neku kvalitetu upravo ovo da bolje surađujemo, bolje komuniciramo i jednostavnije, a kad surađujemo, kad komuniciramo, onda se dešavaju i druge veće stvari, kao mislim da zajedno možemo raditi. Zahvaljujem se Aleksandru na ovim lijepim riječima i evo sad bih pozvao dr. Ranka Stevanovića da nam se on ove. Dobar dan svima, poštovani gospodine predsjedniče, uzvanici, gosti, kolegice i kolege i prijatelji kojih u ovoj dvorani imam kao rijetko gdje. Malo mi je, velika mi je čast, a malo mi je naježena koža što stojim ispred vas u ovoj funkciji, ali svi smo tu da zajedno jedni druge razumijemo i da zajedno napravimo dobar posao. Pozdravljam epidemiološko društvo i njihovu ustrajnost pratim i sudjelovao sam koliko puta i koliko stvari treba ponoviti i započeti da bi se napravilo to što smo napravili i za toga vam čestitam. Zahvaljujem na pozivu da ispred vas pozdravim iz Hrvatskog zavoda i u ime Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo skup. I isto tako s veseljem kažem da će moj zamjenik, dr. Krunoslav Capak, sudjelovati na ovom dijelu koji smatram jako važnim, a odnosi se na ekološke incidente skupa s vama. I možda samo bez kurtoazije jedna rečenica da možda više nego ikad je bitno da epidemiološko društvo, epidemiolozi skupa sa ekspertima iz javnog zdravstva učinimo nešto što se zove connectivity, da se zaboravi svaki competition
da se napravi connectivity jer je više nego ikada važno da sada budemo skupa iz nekoliko razloga. U Europskoj smo uniji, projekti Europske unije su jedini i pravi način da napredujemo, da dođemo do projekata, novaca, inicijativa. To je jedan razlog, drugi razlog je... Evo, kao što možete vidjeti i pratiti, dakle, došli smo kao izgleda skupština, dakle, mora se poštivati određena procedura do točke 3, dakle, izbor radnih tijela skupštine. Evo, s obzirom da je to i uobičajeno i po pravilniku, dakle, ispred upravnog odbora bih ja predložio članove pravnog predsjedništva, zapisničara i zapisničarku i dva ovjerovitelja zapisnika. Pa evo, da krenemo, dakle, u radno predsjedništvo za predsjednicu ja predlažem Vanju Fešić, a za članove Matu Lakića, Ivana Likovca, Milku Brzović i Vericu Kralj, za zapisničarku Višnju Smilović, a za ovjerovitelje zapisnika Ivan Grfić-Biloš i Tanju Čorić. Išli smo za tim da nastojimo da većina članova koji su tu uključeni su inače članovi upravnog odbora jer smo mi ih pripremali pa da to lako teče, a ovo vezano uz Višnju i zapisnika, kao što vidite nema nam tajnice Ive, ona je u Barceloni službeno, a za ovjerovitelje zapisnika smo htjeli nekoga koji je iz Zagreba, opet čiste, znači pragmatike. Pa evo, naravno, ako imate vi članovi skupštine kakvi drugi prijedloga, izvolite, iznijeti. Ako ne, neću vam puno dati vremena da razmišljate, onda bih vas molio da podizane ruke potvrdimo za predložene članove. Ko je da? Da, možda ima neki protiv, suzdržan? Nema. Hvala lijepa. I molio bih da članovi pravnog predsjedništva i zapisničarka sjedim za stol i dalje nastave voditi skupštinu. Predsjednika našeg društva, doktora Venusa, da nam izloži prijedlog Upravnog odbora HED-a za odličja Hrvatskog liječničkog zbora. Inače, po našem pravilniku je prijedlog za odličja Hrvatskog liječničkog zbora u ingerenciji Upravnog odbora, ali naravno mi kao članovi skupštine trebate o tome biti obavješteni. I evo, za ovu godinu rok je bio do 31. listopada, koje smo mi ispoštovali, na kraju je on produžen još do 15. ovog mjeseca. Dakle, mi smo predložili za povredu našu članicu doktoricu Kalku Pešić, za odličje dr. Ladislav Rakovac, profesora Dinka Puntarića i za začasnog člana profesoricu Ilu Činjenu Marka. Mislim da te se govori sve, nemam više što dođe. Dakle, evo došli smo do točke razno. Neki kažu različito, neki kažu možda bitno. A meni je posebno drago, ovdje je već spomenuto, mislim da još, nažalost, svi naši članovi Hrvatskog epidemiološkog društva ne znaju. A evo, ako neko ne zna, mislim da sad neće više moći reći da ne zna. A ako neko nije ovdje, ja vas evo molim da mu to prenesete, da Hrvatsko epidemiološko društvo ima svoju web stranicu. Naša web stranica je proradila 24.6. Ne slučajno, naime, nažalost, na kongresu uz sve one
događanja koja su bila, smo eto naprosto propustili da smo ove godine obilježili na taj dan 40 godina od osnutka Hrvatskog epidemiološkog društva. Bilo je bespredmetno da mjesec dana nakon što smo se razišli, nakon završetka kongresa se ponovo sastajemo na način da smo to obilježili, pa smo onda dogovorili na upravnom odboru da bar na takav simboličan način našu web stranicu pustimo u promet upravo na taj dan, dakle 26. Evo, dakle, ona je već 4-5 mjeseci aktivna. Ja vas i sad ponovo pozivam da svi sudjelujemo u njenom ažuriranju, kreiranju, unapređivanju i sl. Na svim našim buduće sastancima članove koji su položili specijalistički ispit i postali specijalisti epidemiologije ili oni koji su napredovali u određenim zvanjima, evo, predstaviti svima nama da se vidi da nas ima. Morali smo negdje povući crk, nismo mogli ići u povijest 10 i više godina, pa su unaprijed ispričavam da naravno svima onima koji su to sve obavili ranije, koji je prije što nisu čekali. Pa smo evo uzeli 2015. naravno i 2014. godinu. Pa evo, mogu s ponosom reći da imamo 5 kolegica i kolega koji su položili specijalistički ispit iz epidemiologije. Nažalost nisu svi s nama tu, ali naravno ove lijepe želje ćete im prenijeti. Pa evo, mislim da su i oni zaslužili aplauz, dakle već smo više pozitivni. Kao što vidim nema tu, da. Zatim iz Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, zatim tu je Mario Šekerija koji je ovdje. Ja molio da dođe ovdje, jer evo, ja sam, kao predsjednik Hrvatskog epidemiološkog društva, s obzirom da dolazim iz Virovitičko-podravske županije, za koju volimo tepati da je najslađa županija, zato što imamo šećeranu, imamo meda, pa kod nas teče med i mlijeko, ne teče med i mlijeko, teče med i vino. Pa evo, jedan mali poklon za te naše. Dakle, imalo smisla da smo donijeli članovima Hrvatskog epidemiološkog društva med i mlijeko, donijeli smo med i vino. Ima jedan DVD malo o nama Slavoncima, pa da bude Mario imao godinu pogleda. Zatim tu je Lovorka Nemet Strčić iz Rijeke, koje nema, ali Branka Medvidović iz Splita. I Nikolina Ogran, koja je 2015. dakle ove godine izbjela. Nažalost, pokloni su pripremljeni za sve, ne samo za Marija, pa ću zamoliti da kolege koji su iz tih zavoda to preuzmu i uredno predaju, a ne resti da pokloni. A evo, kao što vidite, i imamo nekoliko naših kolega koji su napredovali. Ja se opet unaprijed ispričavam. Ako je neko izostavljen je zato što se nije javio, jer mi smo poslali okružnicu i kad smo slali poziv sa dnevnim redom, onda smo zamolili da nam se ljudi na moj mail službeni jave. Ovo su osobe koje su se javile. Ako slučajno ima još netko, ja vam se unaprijed ispričavam, to ćemo ispraviti na sljedećem našem skupu, ali eto isto tako i molim da onda budemo svi skupa ažurni da se sve to i u buduće na vrijeme dostavi. Pa evo, dr. Pavle Jeličić, kao što vidite, je postao sveučilišni magistar menadžmenta u zdravstvu, mislim da je zaslužio pljesak. Evo, nisam uopće znao da to postoji. Doktorica Vanja Tešić je izabrana u znanstveno zvanje docenta u znanstvenoj grani epidemiologija na katedri za socijalnu medicinu i epidemiologiju Medicinskog fakulteta sveučilišta u Rijeci. Možeš radi noge.
I evo, na kraju, Vlada List, Branko Kolarić, znači naš također kolega koji je izabran u znanstveno nastavno zvanje izvanrednog profesora, također u znanstvenoj grani epidemiologija na katedri za socijalnu medicinu i epidemiologiju u Medicinskog fakulteta sveučilišta u Rijeci. I evo ja se zahvaljujem, ja više kod prošlog razvoja.